Dobar dan, dragi gledatelji. Vrijeme je za još jednu emisiju Džir Dalmacijom. U današnjoj emisiji govorit ćemo o humanitarnim projektima, o sportskim uspjesima, ali i o mentalnom zdravlju djece. Stoga ostanite s nama u narednih 50 minuta. A sa mnom u studiju je stigla već i moja prva gošća. Ona je velika humanitarka, ali i naša najpoznatija glumica, Ana Uglešić Grujica. Evo, našli smo se ovdje zaista kako bi najavili jedan važan i humanitaran projekt koji će mjesec prosinac obilježiti u znaku brige i ljubavi. Riječ je o projektu Act and React. O čemu je točno riječ? Prvo, hvala što ste me pozvali u emisiju i hvala što ćete odvojiti vrijeme za ovakve, po meni, vrlo važne teme. Sad velika humanitarka, evo, godinu dana sam od prošlog buvljaka, godinu dana intenzivno sudjelujem u mnogim akcijama i mogu vam reći da mi se nekako i smisao života promijenio i da stvarno mislim da pomagati drugima je nekako ono što nas čini ljudima i što nas čini boljima nekako u svojim i u tuđim očima. Ne znam, ti osmjesi djece, sve što sam prošla kroz ovih godinu dana, obitelji, čega sam se svega susrela i vidjela, stvarno mislim da bi se svi ljudi trebali više aktivirati i imati nekako više suosjećanja i empatije prema potrebitima, starima, djeci i onima koji nemaju. Evo, ovih godinu dana kako sam stvarno radila dosta akcija, nekako sam stalno promišljala kako bi se mogla više uključiti s obzirom da imam, evo, tu sreću, da imam tu poziciju, da sam, evo, uvjetno rečeno, javna osoba i da ljudi čuju neke stvari koje radim. Mislila sam da bi bilo dobro da uključim svoje kolege glumce, jer mislim da se naš glas može čuti puno više van samog teatra. Tako je akcija krenula sa nekim zamišljenim buvljakom, pa na način kako bi uključili glumce. Međutim, evo, moram priznati da se ta akcija dosta razgranala, proširila i evo kod vas po prvi put danas pričam o cjelokupnoj akciji, o svim segmentima te akcije. Ima šest dijelova u 12. mjesecu, pa evo... Evo, započet ćemo s prvim dijelom. Znači, započinje 30.11. donatorskim buvljakom u organizaciji Uglešić i ženskog kluba Lions Marjan. Kako će to izgledati, tko će sve sudjelovati i gdje će otići prikupljena sredstva? Evo, taj buvljak je sada već postao tradicionalan, treći je u nizu. Uglešić poliklinika u suradnji sa ženskim klubom Lions Marjan, prekrasnim gospođama kojih pozdravljam ovim putem i koje su stvarno na raspolaganju i jako su okretne i spremne pomoći, prikupljamo sredstva 30.12. i 1.12. Dakle, moram krenuti s početka. Postoji donacijski tjedan od 25. do 29.11. u Uglešić poliklinici od 8 sati ujutro do 8 sati na večer prikupljamo odjeću i igračke i knjige za djecu. Dakle, evo, ovim putem bih zamolila sve gledatelje da slobodno se odazovu i sve u kući što im je nepotrebno, ali naravno da je u dobrom stanju, da je očuvano i da bi oni volili vidjeti na buvljaku, to ja uvijek volim reći, donesu slobodno u naše prostorije. E, moram naglasiti, to nije bilo kakav buvljak prošle godine kad ste organizirali. To su bili i dizajnerski kaputi, odjeća. Pa je, evo, stvarno ima ljudi koji se žele takve stvari riješiti, ne žele baciti, stoji im predugo u kući, nešto što njima više nije nosivo, ne žele to nositi, a vrijedno je, donesu, onda se to preproda i mislim da je to fantastična ideja. Odličan je ovaj dječji buvljak koji je, stvarno smo se bazirali na igračkama i na knjigama, prošli za Uskrs je prošao fenomenalno. Imali smo čak i ovaj kazališnu predstavu, ali ajmo pričati o ovoj godini. Da. Dakle, otvorit ćemo ga u 12 sati u dvorištu Uglešić poliklinike. Trajaće do 8 na večer u subotu, a u nedjelju ujutro od 10 do 12 sati imamo dječji buvljak na kojem će djecu zabavljati klaun Šarenko i maskote Anovi Kica. A potom od 12 do 18 sati ćemo imati nastavak prodaje odjeće za odrasle. U subotu imamo našu predivnu kuharicu La Papanje koja će napraviti nekakve male zalogajčiće. Pa evo, naši volonteri i prošli buvljak i ovaj će peć palačinke, fritule, sve donacijski naravno.
A u nedjelju ujutro imamo, evo kako sam rekla, dječji buvljak i zaboravila sam u subotu u 4 sata popodne ćemo paliti lampice kao najavu adventa jer imamo stvarno prelijep okićen vrt pa ćemo onda to tako i službeno započeti sami advent. I ono najvažnije nismo rekli kome za idu prikupljena sredstva. Evo ga, upravo okrećem stranicu, imam sve napisano, ja sam malo štreberica pa sam sve donijela napisano. Dakle, za autorefraktor metar za dječju onkološku ambulantu Split ide pola donacijskih sredstava, a druga polovica Sanus, to je udruga roditelja djece oboljele i liječene od malignih bolesti. Tako smo se dogovorili po pola. Prošle godine je stvarno bila izdašna donacija. Nadamo se da će biti evo i ove godine. Moram se zahvaliti svim volonterima. To su članice ženskog kluba Lions, učenicima srednje zdravstvene škole, učenicima srednje škole Marka Marulića, Evropskoj zajednici volontera medicinskog fakulteta, ljudi volonteri i naravno moram zahvaliti posebno zaposlenici Mogličić poliklinike koje uopće to nije posao, a stvarno svake godine sudjeluju i budu pravi vilenjaci i rade danima, noćima, tako evo stvarno zahvaljujem svima od srca jer stvarno, svi se damo u to nekako i moje obitelji, se meni isto uključi, sestra, nećaci, obitelj cijela se uključi, tako da evo stvarno nekako živimo te humanitarne akcije, pa evo ovom prilikom i zahvaljujem. Evo, također će se još 6.12. znači Sveti Nikola, Gradsko kazalište mladih poklanja predstavu Zagrlja kojeg pamtim štićenicima doma Maestral, a sutra isti ti štićenici idu u Muzej iluzija. Pa evo, što će to u stvari značiti za njih? Evo, ja ću pokušati sažeti ovaj dio i zahvaliti se Rotary klub Novi Split koji se ove godine uključio i na ovaj način službeno. Inače su sve godine podržavali i dolazili fizički i nosili donacije, ali ove godine su se uključili na ovaj način i skupa sa GKM-om poklonili predstavu Zagrlja koju pamtim, a sve što ide od prodaje ulaznica ide udruzi Sanus. Dakle, što se tiče samih posjetitelja te predstave, to je Centar za pružanje usluga u zajednici Split i Dom Maestral. Njih će oko 80-ak posjetiti samu predstavu. A nakon toga dan nakon i 13. 14. 12. preko 105 djece će otići u Muzej iluzija koji možda nikada ne bi imali priliku otići u taj muzej, možda zbog financija ili ih nema ko odvesti. To su štićenici doma Maestrala i Centar za pružanje usluga u zajednici Split. Ono što moram naglasiti da smo ove godine uključili donacije Svetoga Nikole preko 450 paketa smo prikupili. 28 ide u udrugu Most, koja je Most udruga, znamo svi što je Most, ali Most se brine o obiteljima, ima 28 djece po svojoj skrbi i oni će dobiti pakete za Svetoga Nikolu. 5 ide u Sigurnu kuću, 150 u Juraj Bonačija koji smo evo uključili ove godine, 40 ide za Lastavice, 100 paketa ide na onkologiju, 50 ide u Centar za pružanje usluga u zajednici Split, 150, 31 ide u Maestral, 61, uglavnom 451 paket ide, skupili smo donacije Atlanti grupe preko 300 paketa, 100 je poklonio Tomi, 40 su skupili studenti sa medicinskog fakulteta. Je li to sve bilo teško organizirati? To stvarno more paketa, na svakoga ste mislili ponaosob, niko nije izostao. Evo, pokušali smo stvarno cijeli grad počešljati, našli smo jako puno udruga koji su se iznenadili kad bi ih nazvali poziv. Ljudi su stvarno oduševljeni, predivni ljudi vode te udruge i ustanove i nekad se zaboravi na njih, nekako smo se potrudili da ne zaboravimo nikoga, zato evo 450 će djece za Svetoga Nikolu dobiti zahvaljujući dobrim ljudima i donacijama pakete za Svetoga Nikolu, s obzirom da je prva godina, mislim da je to više nego dobro i ne znam koga smo zaboravili, ako jesmo koga evo, nek se slobodno jave, pa ćemo i za njih riješiti pakete. Htjela sam pozvati sve ljude koji žele volontirati ili možda na neki način donirati, sudjelovati, nek se slobodno jave meni na Instagram profil ili ima Instagram profil Act and React na kojem se prate sve humanitarne akcije, sve će biti transparentno napisano, pa neka slobodno se jave. Ali na koji način, evo to sam htjela pitati kasnije, građani
građani mogu sudjelovati osim na tom buvljaku da donesu svoje stvari? Jel mogu se još uključiti možda u neku akciju? Što se tiče samog Svetoga Nikole, sve je završeno. Međutim, doćemo do toga. Imamo zadnju božićnu akciju gdje želimo djeci, preko 100 djece, osigurati božićne poklone. Mogu se javiti apsolutno ako žele donirati ili čak osobno kupiti neke poklone. Slobodno neka se jave, pa ćemo i dati 1, 2, 5 poklona da pače, jer do tog dijela ćemo tek doći. Financije su osigurane, ali bi vrlo rado voljela da se uključe i ljudi i da žele donirati ili novce ili kupiti same poklone. Evo još jedna humanitarna gesta od strane vas glumaca. Posjetit ćete djecu s onkologije, čitat ćete im priče, pridružit će se maskote. Tako što je, mislite, evo, što će to njima značiti? Kako ste uopće došli na tu ideju da eto i male onkološke bolesnike uveselite? Pa zapravo se oko onkoloških bolesnika i krenula cijela priča. Oni su mi bili fokus i centar jer sam razmišljala kako je to biti majka ili biti dijete na tom odjelu. Evo, meni se izvinite, ali sad mi je nekako dobro, oprostite. Mi svi mislimo da imamo prelijepe živote, a onda moramo se nekad i osvrniti da postoje neki ljudi kojima su božići jako teški i stresni i tužni. I onda nekako naša je dužnost da pokušamo tu djecu razveseliti te neke dane u prosincu kad bi možda željeli biti kući, a nisu u mogućnosti, da im pokušamo utopliti. Dakle, imamo 4 posjeta onkologiji gdje će moji predivne kolege koji su se stvarno odazvali službeno, sva 3 kazališta, i Gradsko kazalište mladih, i Gradsko kazalište Lutaka, i Hrvatsko narodno kazalište sudjeluju u ovoj akciji. Prijavit će se po grupama i onda ćemo otići u popodnevnim satima, skratiti dane, čitati priče, bajke, i onda pred sam Božić oko 23.12. mislimo Akademija dramskih umjetnosti. Ovim putem pozdravljam Brunu Bebić Tudor koja se odmah odazvala i rekla da će sa svojim studentima koji rade ispitnu dječju predstavu doći njima to i prikazati. U tom trenu će doći djed Božićnjak i uručit ćemo im poklone. Također imamo i puno djece koji su na palijativnoj skrbi, koji su u kućama, i za njih isto pripremamo za Svetoga Nikolu poklone. Nekako mislim da, evo, ako mi glumci imamo tu moć da znamo čitati priče i da znamo nešto prepričati, pa zašto to ne bi iskoristili? Evo, zaista ste se baš potrudili. Rekli smo na koje se načine sve mogu ljudi prijaviti. Evo, što rekli ste i na početku što za vas znači taj humanitarni rad, ali što vam je bio onako ključni motiv da se odlučite upustiti u sve to, da se date još više i još jače? Evo, ovaj mjesec ćete rasturiti sa humanitarnim projektima. Pa evo, nekako moram priznati da ni meni život nije bio bajan. Dakle, živjeli smo kao podstanari i moji roditelji su nekako uspjeli svojim trudom i radom ipak nas sve 3 kćerke staviti na noge. I sad taj neki životni put u kojem sam vidjela milijon puta da nam nije bilo lako, kad sam došla u životnu poziciju da mi je lakše, ajmo to tako uvjetno nazvat, i da imam tu mogućnost i zrelost da to želim vratiti, to je nekako uvijek čučalo u meni, imamo takav i odgoj, i onda se jednostavno prošli Božić aktiviralo i sa tome nema kraja. Kad uđete u taj sustav u kojem vam je tuđa sreća nagrada, ja vam ne mogu pisati, tu vam stvarno nema kraja. Kad jedan put probate taj predivan osjećaj pomaganja drugima, ja ne znam šta bi se meni trebalo dogoditi da ja sad stanem s ovim. Evo, pročitala sam negdje jednu zanimljivost što možda govori o vašem karakteru, da vama za Božić nikad kao maloj nisu značili pokloni, da bi vi cijelu godinu skupljali da bi mogli kupiti poklone svojoj obitelji. Ide li to od malih nogu? Ide, evo, plaće mi se, me oprostite. Cijeli život sam skupljala pare i nikad nisam tila primiti poklone. Nemojte i mene rasplakati. Sretne teme, to je dobro, sretna vijest. Pa je, predivna je vijest. Zato, mislim, nekad se može plakati od sreće. Da. I vjerujte mi da ovih godinu dana sam puno puta proplakala i baš od sreće. Tako evo i ovom prilikom je. Kao dite sam uvijek voljela skuplja pare i bilo mi je važnije vidjeti tuđi osmijeh nego svoj. To je vjerovatno to. Evo. Eto, a i zato danas radite tako sjajne stvari. Evo, sad imam još jedno sjajno pitanje za vas. Nemojte početi plakati opet. Dobro. Nominirani ste za... Dobro, za to neću plakati. Nemojte me krivo shvatiti. Naravno da mi je čast i zadovoljstvo i da poštujem tu nominaciju i da je lijepo priznanje kolega iz struke i da mi znači to. Nećemo se lagati. Je li 40 premijernih naslova? Pa tu je negdje 40 premijernih naslova i 20 godina na kazališnim daskama. Evo, ovaj vikend
vikend idemo na dodjelu, pa šta bude, već i sama nominacija je za mene velika stvar i pobjeda, tako da ništa ne očekujem, ali svakako mislim da će to biti sjajan provod i sjajna prilika za obući divnu haljinu. Samo se, nemojte ljutiti, moram se vratiti na humanitarno, recite što moram smo obavezno, propustili smo predivne ljude sa Medicinskog fakulteta, Evropsku zajednicu volontera koji su uključili u cijelu ovu akciju sami dobrovoljno i oni stvarno organiziraju fenomenalan program. Oni su zasebna jedna točka cijelog ovog programa. Preuzeli su na sebe i kupnju 40 poklona za Svetoga Nikolu i skupljanje odjeće igračaka na fakultetu, osigurali su prostor. Rade pub quiz na kojem misle skupljati novce, donacije za božićne poklone i imaju Christmas movie night na kojem misle naplaćivati karte i sve te novce donirati. I zaboravila sam spomenuti osnovnu školu Manoš i osnovnu školu Blatine koji su se također baš kompletno uključile u donacije igračaka i knjiga. Evo ga. I sad kad ste to spomenuli, znači ono za Božić, na koji način ste rekli da se gledatelji mogu uključiti? Dakle, mogu se meni osobno javiti na Instagram u inbox ili na Act and React inbox unutra. Ako žele kupiti poklon osobno, ja ću im dati 1, 3, 5 poklona koliko žele, kupe i donesu. Ili ako žele uplatiti određeni iznos novaca, mogu uplatiti i mi ćemo s tim novcima kupiti te poklone. Dakle, sve bi to bilo dobro da se dogodi do 15.12. jer nakon toga ih treba i kupi, tako da do 15.12. ćemo završiti sa donacijama i sa kupnjom poklona. Evo, sad ćemo malo završiti sa vašim humanitarnim radom. Idemo na vašu glumu. Dobro. Rekli ste da eto, šta bude, bit će na toj nominaciji. A jeste se vi onako potajno nadate? Kakva je konkurencija? I ta predstava, evo, nismo ni rekli o čemu se radi. Sporedna uloga, da. Pa evo, prvo mislim da predstava Šuti muči je fenomenalna predstava, da su kolege sjajni, da evo kaže struka da sam i napravila dobru sporednu ulogu u toj predstavi. Iskreno, ne očekujem stvarno ništa. Konkurencija je jaka, mislim, poštujem maksimalno svoje kolegice. Mislim da sam, kako se ono kaže, new entry. Tako da, iskreno vam kažem da stvarno ništa ne očekujem. Sve što se dogodi bit će, da na primjer dobije nagradu, bilo bi stvarno veliki šok i pozitivno iznenađenje, ali stvarno je ne očekujem jer ovo je za mene već dovoljna nagrada. Ja sam za ovu godinu završila. Dobro, a koja vam je najbolja uloga koju ste do sad odigrali, na koju ste nekako najponosniji? Pa znate šta, kad radite svaka predstava koja je aktualna, onda vam taj trend se čini da je ta najbolja i da je to najbolja uloga. Pa ne znam, ima Ispličanki Ivana, ima Anđa iz Zakona Zagore, ima Postolari Vrag, igrala sam Vraga. Evo, to su na primjer ove prve koje su mi pale na pamet, očito su mi najviše ostavile traga. Tako da imamo i Apokalipsu Radnika. Mislim, ima po meni dosta dobrih predstava u kojima sam napravila solidna glumačka ostvarenja. U zadnje vrijeme sve bolje, nekako sam sigurnija, stabilnija, nekako to sve bolje ide i radno okruženje mi je sjajno, tako da evo, Gradsko kazalište mladih je stvarno predivno raditi i stvarati. A evo, tijekom izvođenja predstave, jeste li imali neku neugodnu scenu, neko neugodstvo da ste doživjeli? Kako ste se izvukli iz te situacije? Vjerujem da jeste u toliko godina. Ma znate šta, rada. Bilo je 100 neugodnih situacija i nekad dođeš i privatno, nisi baš ni najbolje volje i dogode se stvari koje kakve privatne naravi, pa kad staneš na scenu, jednostavno ima nešto i u fiziologiji, stanova, znate sve, ne možete na WC, koji je bolestan, nema glavobolju, fibru, ništa. Na sceni jedno posebno stanje u kojem se sve to nekako pređe. Bilo je i puno situacija gdje se nešto pogriješi ili se potpuno isključiš i zaboraviš tekst i onda te kolega izvuče ili sama neka asocijacija. Uglavnom, scena je baš jedno zanimljivo mjesto za stvarat posao. Mislim, to se zove posao za nas, nije, mi kažemo igramo se pa smo za to plaćeni. Ne mogu vam ništa posebno izvojiti, a bilo je milijon situacija, ali svake se izvučeš jer jednostavno kod nas, kod glumaca nema stali smo, ne postoji. Napravi što god, baci se na glavu, ali se izvuci situacije. Jeste li se polomili negdje? Bilo je neko uganuće, nešto mi je prošlo je, da istina, sam prečitala. Uganuće je bilo ramena, ali sam to u teretani uganula. Malo sam se zaigrala vježbajući, tako da nije Bogu hvala ništa na sceni. Evo, za sada da kucnem, di je drvo, evo ga. Eto, taj vaš izgled možete i zahvaliti vježbanju. Znamo koliko naporno trenirate.
Koju vježbu najviše mrzite i je li vam se teško natjerati i otići u teretanu? Nije mi se teško natjerati i otići jer moj voljni moment sa onim moram nema nikakve veze. Nekad mi se stvarno ne da, ali ja jednostavno odem jer je to neka disciplina i to ono što čini razliku ne samo u treningu u teretani nego i u kazalištu i u životu. Jesu li ljudi spremni kad nešto kažu obaviti bez obzira li se to da ili ne da. To je po meni ključ uspjeha u bilo čemu. Iskreno, najgore su mi vježbe za guzu. Evo, to mi je toliko teško i opterećujuće. Znam da cure to danas vole, vidim mlade cure po teretani, sve guza. Je, došle su neke godine, gravitacija radi svoje, ali dan kad dođe guza, ajme, majko moja mila, pa ne uspusti kasnije ni skale, ali dobro. I to se odradi, sve što se mora nije teško. I evo, za kraj našeg razgovora, jeste li ostvarili u životu svoju najveću želju? I koja je to želja bila? Pa evo, rođenjem moga sina Marata mislim da sam ostvarila nekako ne samo najvažniju ulogu, nego i najvažniju želju. Naravno, ne mora svak želiti imati djecu, ali onaj ko želi, kad je dobije, onda shvati da ništa drugo više nije važno. Evo, to je to. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Hvala, bilo je to zanimljivo i inspirativno. A mi sada idemo na jedan glazbeni predah.